Veleučilište Velika Gorica uskoro polaže kamen temeljac za novu zgradu učilišta, koja će u potpunosti kao visokoobrazovna ustanova financirati se iz vlastitih sredstava, od školarine studenata, bez sredstava iz državnog proračuna. Gradnja će teći u dvije faze, a krajnji je cilj napraviti kampus u nadolazećim godinama, da bi njihovi studenti imali sve na jednom mjestu. Iznos sredstava za ovu prvu fazu koja podrazumijeva rekonstrukciju i nadogradnju vatrogasnog doma koji je upravo iza nas, sama investicija izgradnje i nadogradnje koštat će 15 milijuna kuna, odnosno 2 milijuna evra. Zbog problema s prostorom za odvijanje nastave, novi dio veleučilišta daće im taj toliko potreban prostor i još više studenata koji će pohađati neke od stručnih studija. U ovom novom dijelu, nadograđenom dijelu na prvom katu zgrade vatrogasnog doma planirane su učionice, uglavnom učionice, ali i laboratoriji. Planiramo isto tako otvoriti i veleučilišnu polikliniku, očnu polikliniku koja će biti u funkciji dakle prije svega nastavnog procesa, ali i onoj funkciji koja ima namjenu poliklinika. 1500 studenata koji studiraju neke od studijskih programa, održavanje računalnih sustava, održavanje zrakoplova, studij očne optike i upravljanje u kriznim uvjetima, sada će imati nove učionice i poboljšane uvjete za rad. Sve te učionice su zapravo manje učionice koje podrazumijevaju mentorski princip rada, znači učionice sa 30 mjesta studenata, jer mi tako i funkcioniramo, cijelo veleučilište radi na način da se upisuju manje grupe i da studenti imaju mogućnost komunikacije sa profesorom, a to onda daje jedan rezultat i vidljiv je taj rezultat u znanjima studenta koje posjeduju nakon završetka studija. Pohvalno je što će se u ovoj krizi bez sredstava iz državnog proračuna graditi nova zgrada veleučilišta, a riječ je o prvom koraku prema izgradnji cijelog kampusa kojeg Velikogoričani zasigurno zaslužuju.